trenutku su po novine tada zabilježile, bilo je preko 30.000 ljudi. Ovdje je sad malo na lijevo je posušje, a malo na desno je Imotski, da se uspenjemo gore na onaj vrh, onda bi se to vidilo. Evo dakle. Tako da su ljudi dolazili od Imotskoga, su dolazili ovdje preko brda, a od ostalo su s ove strane naše su dolazili oni koji su od Tomislav grada iz drugih posušja itd. Znači, ovo je dio Roškog polja, mjesto se zove Vojkovići i pripada župi Roško polje. Spominje se prvi put 1710. kad je makarski biskup Nikola Bjanković, koji je napravio Svetog Filipa, došao ovdje u vizitaciju jer je ovo bio dio njegove biskupije. On je dakle imao biskupiju koja je pokrivala cijeli ovaj kraj plus dakle do Skradina. Tako da imao i družbu oratorijanaca, redovnika, koji su, jedan ga je od njih naslijedio na položaju makarskog biskupa. Umro je na glasu svetosti, pokopan je u katedrali u Makarskoj, dakle u Rupnoj crkvi, tamo Svetog Marka, i iza oltara. I razvijeno je poštovanje prema njemu, evo, od strane vjernika. Tako da je, evo, za vrijeme života bio je poznat po tome što je bio puški misionar, veliki propovjednik, i također je poznat bio kao čudotvorac. Tako da su ljudi dolazili i donosili su mu bolesne i on je dakle, evo, i ostajalo puno ljudi, su ostavili svjedočanstvo o njegovim zdravljenjima. Kad je dolazio ove krajeve ovdje, onda su se ljudi tada koristili priliku da mogu krizma djecu i riješiti sakramente koje nisu imali, koje je biskup davao, dakle, prije svega krizmu. Tako da je onda dolazili ljudi sa svih strana. Mi ćemo nakon ručka ići u pećinu, katedralu, gdje on imao, dakle, krizmu i držao misu. On je, dakle, često se izlagao i opasnosti životnoj, jer su, evo, bilo je i hajduka, bilo je i razbojnika, i svakako bilo je to nesigurno područje, ali je imao dobre odnose i sa Turcima, tako da je, evo, oni su ga osiguravali su mu pratnju i čuvali su ga koliko je bilo moguće. Što se tiče ukazanja, lokalitet se zove Debelo brdo, gdje smo mi sad, a tamo je u produžetku Zavelim. Tako da su neki to brkali da je bilo ukazanje na Zavelimu, nije nego na, evo, ovdje na Debelom brdu. I to se dogodilo odmah poslije Drugog svjetskog rata, dakle 46. su ovdje ukazanje. Ja sam se zato zainteresirao jer su tada ukazanja bila na otprilike, ja sam pronašao 9 mjesta po Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini. Znači, to je bilo rasprostranjeno, bilo je blizu Livna ovdje, ali evo, pošto je to, ove su geografske barijere, onda su ljudi slabo tada komunicirali, bilo je u Bošnjacima u Slavoniji, na Pašmanu, u Bolu, na Hvaru, onda kraj Zadra također, i onda u sjevernoj Hrvatskoj blizu Krašića, još na druga dva mjesta. Znači, sve se to sirom rastjeravalo, negdje su u Bošnjacima su čak stavljali mine gdje su se ljudi okupljali na mjestu ukazanja i jednoga su čovjeka tako usmrtili. Jedan Dominikanac koji je došao gore bio i uvjerio se u istinitost ukazanja u Bošnjacima, kad se vraćao kući, bio je na službi u Subotici, onda je jednostavno nestao. Tada se ne zna za njegovu sudbinu. Znači, to da su ukazanja događala ti godina 46. i 47. posebno je znakovito jer je tada u našoj povijesti nama bilo najteže. I onda nije čudno da je Majka Božja dolazila da da utjehu narodu i na taj način, evo, da ga okrijepi i ojača u vjeru. Ovdje je ukazanje imala djevojčica Iva Livaja iz ovoga mjesta Vojkovići gdje smo bili na misi. Imala je, kako su mi rekli, između 7 i 10 godina starosti. Znači, bila je rođena onda početkom Drugog svjetskog rata. I kaže, pripadala je siromašnoj obitelji koja je živjela od prošnje. Imala je još 6 braće i sestara. Otac joj se zvao Marijan, a majku je rano izgubila. Najstariji brat joj je stradao u Drugom svjetskom ratu, a jedan brat na radnim akcijama u Zenici. To nisu bile dobrovoljne radne akcije, nego prisilne i to jednostavno čovjek nije mogao izbjeći. Tog dana ona je čuvala janjce i kako je padala kiša, njoj je bilo teško i ona se rasplakala.
Znači, tada su imala djeca, imala posla, nisu se bavila računalima. Tada je imala viđenje osobe koja se predstavila kao gospa, kiša odmah prestala i pojavilo se sunce. U to vrijeme su neki drugi ljudi vidjeli veliku svjetlu kuglu koja je prošla preko njih i zaustavila se ovdje na mjestu ukazanja. Kako se vijest o ukazanju pročula, narod je ubrzo počeo dolaziti u sve većem broju. Ukazanja su trajala sve do 48. I to je već i po sebi već jedno čudo, jer se to sve silom suzbijalo. Dakle, tada su ljude ubijali na pravdi Boga i stvarno da su ljudi tada odolili, toliko dugo se okupljali, to je evo već jedno veliko svjedočanstvo. Neki bi ostajali i noćiti, dolazili su svaki dan, a uvijek bi netko nešto vidio. Za ukazanje se govorilo da vidjelica razgovara s Gospom, te da je Gospa otkrio sudbine za svakog o kome pita. To je bilo puno tada posebno važno, jer je bilo puno nestalih ljudi na križnom putu u Blajburgu i ljudi su htjeli znati što je sa njihovima najbližima. Evo, samo ovdje u Vroškom polju je život izgubilo u ratu, Drugom svjetskom ratu i poraću, 190 ljudi. Ako računate da danas ovaj kraj ima negdje broji 790 stanovnika, ako sam dobro zapamtio, to je dakle ogroman broj i to su sve bili ljudi u naponu snage, uglavnom muškarci. Ljudi su ostavljali milodare na mjestu ukazanja za zavjet i krunice za koje su držali da kako budu izbjedili da će tako nestajati bolest. Zato to možete vidjeti ovdje na tom križu krunice ili u Međugorju na mjesto ukazanja. Evo, mene je interesiralo zašto ljudi to ostavljaju. Evo, stoji ta predaja da kad krunice iskupe bolu, da izbjede, da onda tako nestane i bolest, pa su ljudi evo sa tom vjerom ostavljali i krunice. Navodi se više slučajeva ozdravljenja. Tako praratomir Kordić, koji je bio blizu Posuša župnik, navodi čin Mišuše koja je bila paralizirana. Nakon što je majka donijela zemlju sa mjesta ukazanja, pokazala je znakove poboljšanja jer se mogla malo dignuti na noge. Majstor na kuli zatvaračnici u Nuglu, nakon što je pribjegao zemlju s mjesta ukazanja i povjerovao Gospodu pomoć, postigao je ozdravljenje svoje desne ruke na kojoj je mogao onda ispružiti normalno prste. Nara Zelić je svjedočila da je osobno vidjela invalida koji je ozdravio. Evo, to su neka svjedočanstva koja su se sačuvala, ali kažu ljudi da je bilo puno drugih svjedočanstava o ozdravljenjima. Međutim, nisu prikupljeni ti podaci jer evo ljudi su se bojali i evo nažalost to nije ostalo traga. I ako se ovo sjećanje koje još postoji ne sačuva, onda je to kao da se nikad nije dogodilo. I sad zamislite jedan, što znači danas jedan Lurd, jedan Fatima ili jedno Međugorje, da smo to mi izbrisali kao da nije bilo ukazanja, evo danas toliko ljudi ne bi dobili pomoć u tim svetištima gdje se Gospa proslavi. Mjesni biskup tada je bio Petar Čule, postavio se vrlo oprezno jer je znao da komunisti to mogu iskoristiti za pojačani progon vjernika, posebno svećenika. Oni koji su preživjeli Drugi svjetski rat, znači preživjeli su oni koji su pobjegli pa su tako se spasili od križnog puta, ili oni naši vojnici koji su se evo skrivali ovdje po vrletima ovima i na taj način evo spašavali svoje glave. U Dalmaciji su se i u Sjevernoj Hrvatskoj zvali škripari, zvali križari, a ovdje su se zvali škripari. I ljudi su, i tada su komunisti da bi im stali na kraj, oni su ih sistematski uništavali godinama, jedno 6-7 godina, oni su mučili mještane koji su im bili logistička podrška, mučili su žene, muškarce bez razlike, da jednostavno im tako odsjeću lanac opskrbe, znači hrane. Tako da su i ovdje ljudi u Vojkovićima i u Roškom polju propatili dosta, jer su pomagali tada odbjeglim vojnicima koji su evo spasili svoj život na taj način. Vidjet ćemo u Pećini, tamo gdje je Pećini katedrali, tamo ih je bilo, 7 ih je poginulo, tako da je Pećina je duboka 40 metara, oni su bili unutra skriveni i oni su jednostavno ih ugušili, tako da su upalili vatru ispred i sve su ih pogušili, tako da je stavljeno spomen obilježje na njih 7. Dakle, biskup Čorić, biskup Čule, je, koji je postavio se vrlo oprezno i je mislio da to mogu komunisti zloupotrijebiti.
i u dopisu od 23. kolovoza 46. župniku Framutimiru Ćoriću, koji je bio župnik u Roškom polju, upozorava na opasnost izostavljanja nedjeljne svete mise i kaže: čujemo da svijet nedjeljom i svetkovinom mjesto na svetu misu ide na mjesto tobožnjeg ukazanja. To nije u redu, to morate strogo zabraniti. Kršćani su dužni po teški grijeh nedjeljom prisustovati svetoj misi. Ko mjesto na misu ide na drugu stranu, taj griješi. A Gospod ne može ljudima davati poticaja da griješe, nego posve obratno. Zato biskupu prema svemu izgleda da je posrijedi sve prije negoli nadnaravna pojava. I gdje su se, kaže on, izgleda umiješali zli ljudi da bi mogli nauditi crkvi i svećenstvu. Nakon krizme 16. rujna 46. u župi Roško polje biskup piše u kronici biskupije: glasa se da se u Roškom polju i u selu Vojkovići ukazuje blažena Gospa nekoj djevojčici. Masa hodočasnika, oko 30.000, došla tamo na malu Gospu. Naredio sam župnicima da se drže rezervirano i da upozore svijeta nedjeljama moraju ići na svetu misu, a ne bez mise na mjesto navodnog Gospina ukazanja. I sami svećenici su bili svjesni opasnosti, pa su lako prihvatili stav suzdržanosti. Zato ne čudi da se fra Mutimir Ćoriš, koji je vodio župu od 43. do 48. u najveće, najteže vrijeme rata i poraća, držao po strani od ukazanja, jer je on prvi bio na udaru. Da je podržao, mogao je završiti u zatvoru ili izgubi glavu. No neki su župnici otišli korak dalje i bez ikakvih ograda koje je imao biskup zauzeli negativan stav. Tako je župnik Ratimir Kordić, tada župnik u Drinovcima, zaključio da se ne radi o autentičnom ukazanju, jer kaže: više vrijedi misa nego li ikakvo ukazanje. Da ta djevojka ima išta s Gospom, ona bi vam rekla da nitko ne dolazi nedjeljom. Gospa više cijeni misu, jer je to obnavljanje žrtve Isusove na križu i tajne uskrsnuća, negoli svoje ukazanje. Grubišuša, žena Luke Eljuge, je to prenijela vidjelici. Znači, ona je iz Drinovaca došla ovdje, prenijela Ivi Livajtu, koja odmah nakon toga, kada je pitala Gospu, poručila: rekla mi je Gospa da nitko ne dolazi nedjeljom. Treba nedjeljom ići na misu i moliti krunicu. Načelno prigovor o zanemarivanju svete mise stoji, no treba imati na umu da do toga nije došlo zbog loše namjere, nego iz nužde. Jer nedjelja kao neradni dan ljudima je najviše odgovaralo za hodočašće, jer su bili slobodni od posla, ali mnogi radi daljine, koja se uglavnom prevaljivala pješke, nisu mogli pribivati svetoj misi. Znači, ako ovdje moraju doći preko brda i pješači nekoliko sati vratiti se nazad, nisu dospjeli tada ići na misu. Vidjelica, još djevojčica, nije pravodobno mogla sama sagledati postupke odraslih, niti hodočasnika, niti vidjeti sve, dakle, pozadinu njihovog hodočašćenja. Zato ona ne može snositi odgovornost za to što su oni izostavljali nedjeljnu misu. No, kako vidimo, ona je odmah ispravno reagirala, prenijela Gospi, Gospa je rekla da narodu stavi na savjest da ide, da daje prednost nedjeljnoj misi. Svećenici su se našli u škripcu, jer ako podrže ukazanja, bit će proglašeni narodnim neprijateljima. Ako ih odbace, narod će ih smatrati kukavicama. Znači, sad je tu bilo mudrost kako zauzeti stav da se ne zamjeriš narodu, a da se s druge strane ne zamjeriš vlastima. Tako se i fra Ratimiru Drinovcima našao neprilici, jer je narod koji je masovno vjerovao ukazanje, njegovo njekanje opravdavao strahom od partizana. Oni su mislili da on to tako je zauzeo negativan stav, zato jer se boji komunista. Iz tog razloga javno reagirao s oltara i obrazložio narodu svoj stav da ne vjeruje u ukazanje. Ne znamo kako su se drugi župnici postavili, ali evo, to su neka rijetka svjedočanstva koja imamo njega kao župnika iz Drinovaca i župnika ovdje iz Roškog polja. Vrlo brzo nakon ukazanja, okupljanja su postala masovna, tako da je cijelo brdo znalo biti puno naroda, pa se nije imalo gdje ni sjesti. Evo, kaže nam vodič da se nije imala gdje pasti ni iglica, koliko je to bilo nabijeno naroda. Dakle, sigurno znamo da je na Malu Gospu 46. došlo tada 30.000 ljudi. Čak su se i tadašnji mediji, koji su se nalazili pod strogom kontrolom vlasti, o tome raspisali. To je vidljivo od dopisa iz 23. kolovoza 46. biskupa Čule, župniku Ćoriću, kojem stoji:
biskup sazna iz novina da se na području vaše župe u selu Vojkovićima tobože ukazuje Gospa. Pozna ili tadašnja UDBA je stoga odlučno reagirala i njen šef poznat po zločinima, Mitar Vujčić, je osobno došao na lice mjesta. On je bio poznati zločinac i krvolog, tako da je evo stvarno se življavao na narodu. Zapretio je čak i ubojstvom onima koji tu budu dolazili, ali to nije djelovalo, ljudi su i dalje se okupljali. Samo vidjeli su, iako je bila djevojčica, vodili su više puta na ispitivanju u Tomislavgrad i zatvarali je, ali bi ona svejedno kad bi je pustili nastavljala odlaziti na mjesto ukazanja. Okupljanja su prestala jer ih je milicija rasterivala, privodila na ispitivanje i šibanje. Ja sam to našao u knjizi vaše župe, dakle ova ja to monografija. Dobro, čuo nisam.